I dok prvoligaši miruju, u drugom nogometnom razredu igra se u pojačanom ritmu srijeda vikend. Nakon 11 kola izdvojila se ekipa Stašubičevca koji za sada gaze sve pred sobom. Imotski je posljednji, a ostale ekipe od trećeg do pretposljednjeg mjesta su unutar 7 bodova razlike. Mi smo pratili utakmicu Rudeša i Gorice u 11. kolu, a u šanse i golove popričali smo općenito o stanju drugoligaša, kako nas sve gledaju i kakvi su im planovi. Malo mi je onako miješaju mi se osjećaj nakon 2 godine Gorice, preuzimanje Rudeša i ove pobjede. Razmišljam kako je bilo tamo, radi kako je ovdje i vidio sam da smo bili puno bolje momčad u pristupu, smo bili kvalitetniji kao i protiv Dinama, ali smo zato mogli s vjerovjernim rezultatom pobijediti. Od kada ste na klupi, nanizali ste pobjede, da li je i ovaj Dinamo bio vjetar u leđa? Pa sigurno da je bio vjetar u leđa. Igrati protiv Dinama, igrati protiv igrača koji su nastupili u Champions League ili igrali Europsku ligu do sada i koji zarađuju, na primjer, jedan igrač više nego cijela naša momčad godišnje, normalno da je to jedan izlog. I govorili smo, da sam došao, radimo 6-7 sati dnevno kroz razgovore, kroz psihološku pripremu, to se vidi na njima da su prihvatili taj način rada. I jedna utakmica protiv Dinama 2 je omogućila njima da budu na jednoj boljoj sceni. Rudeš igra jedan lijep nogomet, Rudeš živi u zapadnom dijelu grada i normalno da dolaze ljudi i pitaju ko je ovaj, ko je onaj, kad dobro odigra. Puno imamo mladih igrača, imamo perspektivu i sad treba samo nastaviti, rezultat će doći. Malo smo nas zbunili sa svojim sustavom i to, ali odmah nakon 10-15 minuta smo skužili kako igraju i onda je bilo više manje lakše. Je li naporno igrati ovo srijeda, subota, odnosno Pa dobro, sad ovoga više manje smo ušli u taj neki ritam pa je bilo okej, okay, ali na početku je bilo teško. Pogotovo je bilo vruće i to, sad je okej. Okay. Planovi za neku, ajmo reći, dalju budućnost, koji su vam ciljevi za nastavak sezone? Pa, ne znam, cilj Rudeš uvijek bio što više pri vrhu, a sad ćemo vidjeti. Mislim da su profesionalci, treniraju redovito i ne bi trebao biti problem. To je da su teški tereni, ali to nije sigurno opravdanje za loše igre ili za neke poraze. Planovi za dalje, do kraja prvenstva ima još dosta, ali svejedno. Pa je, već u nedjelju igramo u Sesvetama, gdje nas čeka isto jedna teška utakmica. Nadam se da ćemo je odraditi puno bolje nego što je bilo ovdje, jer kažem, mi na izgled igramo, držimo loptu i sve, ali jednostavno nismo ubojiti, protivnik zabija i najmanju grešku iskoristi, a mi nismo ta ekipa koja će to napraviti, tako da treba čekati zimu, probati se malo pojačati, jer mislim da smo dosta deficitni u tom smislu. Komentar na ligu, evo Šibenik igra odlično ove godine. Pa je, evo, Šibenik se izdvojio, sad mislim da će ga biti jako teško stići bilo kome. Dobili su jednu dozu samopouzdanja i tamo gdje možda ne pružaju dobre igre pobjeđuju i treba im čestitati na tome, a na nama svima drugima je da se pokušamo što prije rekuperirati i pokušati skupljati bodove i da možemo mirnije dočekati kraj prvenstva. Hvala. Hvala vam.